Dragi moji, dobrodošli na kanal moje turske serije. Pred nama je nova, velika i izuzetno napeta epizoda serije Daleki grad. Kada je Fejazov napad na Konak ostavio porodicu Albora u strahu, bolu i neizvjesnosti, 62. epizoda donosi nastavak rata koji više ne može stati. Ovo više nije samo sukob između neprijatelja. Ovo je trenutak u kojem se granice brišu, maske padaju, a svaki lik mora pokazati ko je zaista. Džihan više nema prostora za čekanje. Fejaz je udario tamo gdje najviše boli. U porodicu, u Konak, u Mir, u Aliju, u Pakize i u sve ono što Albore pokušavaju sačuvati. Ali ono što je najzanimljivije jeste da Džihan ovaj put ne reaguje slijepom ljutnjom. I upravo tu počinje prava snaga 62. epizode. Džihan zna da bijes može zapaliti sve oko sebe, ali razum može uništiti neprijatelja tamo gdje je najsigurniji. Zato ovaj put ne srlja. Ne dozvoljava da ga Fejaz isprovocira. Ne dozvoljava da ga bol povede u pogrešan potez. Umjesto toga, Džihan bira hladnu glavu, pažljiv plan i udarac koji Fejaza treba stjerati u ćošak. Nakon svega što se dogodilo u Konaku, Fejaz više nije samo čovjek koji se krije iza prijetnji i manipulacija. On je sada otvoreni neprijatelj. Čovjek koji je prešao granicu. Čovjek koji je porodici Albora poslao jasnu poruku. Spreman je ići do kraja. Ali Fejaz zaboravlja jednu stvar. Kada Džihan Albora jednom odluči da izravna račune, on ne dolazi samo kao čovjek koji traži osvetu. On dolazi kao neko ko zna čekati, posmatrati, povezivati tragove i udariti onda kada protivnik misli da je siguran. Zato će obračun između Džihana i Fejaza biti jedan od najvažnijih dijelova 62. epizode. Džihan ga ne želi samo uplašiti, on ga želi razotkriti. Želi mu pokazati da se Konak ne napada bez posljedica. Želi mu pokazati da Alija, porodica i Albora ime nisu nešto s čim se može igrati. I dok se s polja vodi rat protiv Fejaza, unutar Konaka počinje drugi, tiši, ali možda još opasniji rat. Sadakat okreće pažnje prema istini koju već neko vrijeme osjeća, ali je još nije do kraja uhvatila. U Konaku postoji tajna. Postoji nešto što se predugo skriva, a put do te tajne vodi prema Merijem. Merijem godinama nosi teret koji očigledno nije mali. Nije to samo obična porodična sitnica. To je nešto što može promijeniti odnose, otvoriti stare rane i preokrenuti budućnost. A Sadakat, kao žena koja zna čitati tišinu bolje nego mnogi riječi, počinje pratiti taj trag. Ovo je posebno važno jer Sadakat ne djeluje uvijek glasno. Ona često ne mora vikati da bi bila opasna. Njen najopasniji potez nekada dolazi tiho, bez mnogo objašnjenja, bez velike scene, ali posljedice budu ogromne. U 62. epizodi Sadakat se suočava s neočekivanom stvarnošću. Merijem je stjerana u ćošak i više ne može bježati od onoga što nosi u sebi. Mora progovoriti, mora skinuti teret koji je godinama skrivala. Ali problem je što istina u dalekom gradu nikada ne dolazi sama. Kada jedna tajna izađe, za sobom povuče drugu, a onda se cijela porodica nađe pred pitanjem: šta je sve bilo laž, a šta je istina? Sadakatin sljedeći korak opisan je kao tih, ali opasan. To znači da ona neće samo slušati istinu, ona će nešto uraditi s njom. I taj potez mogao bi otvoriti vrata koja se više ne mogu zatvoriti. Dok Sadakat i Merijem nose svoju tajnu, liniju radnje, Kaja ulazi u još mračniji sukob sa Zerin. Kaja je čovjek koji je ranjen iznutra. Njegova želja da se ponovo ujedini sa svojim djetetom postaje jača od kontrole. U njemu raste ljutnja prema Zerin i ta ljutnja više nije nešto što može sakriti ili zaustaviti. Zerin i Kaja već dugo nisu samo dvoje ljudi u svađi. Oni su dvije povrijeđene strane koje vuku Demira u sredinu. A Demir, uhvaćen između njihovih rana, njihovih odluka i njihovog rata, dolazi do tačke iz koje se sve teže vidi izlaz. Ono što 62. epizoda najavljuje jeste da se za Demira kraj puta približava. To ne mora nužno značiti fizički kraj, ali znači da se njegova pozicija opasno sužava. On više ne može ostati neutralan. Ne može zauvijek stajati između Kaje i Zerin. Neko će morati platiti cijenu ovog sukoba. A u dalekom gradu
Kada neko predugo stoji između dvije vatre, obično bude prvi koji izgori. Na drugoj strani, rat Albora porodice postaje još veći. Ovaj put na scenu dolaze Bugari. Njihovo pojavljivanje nije slučajno. Još u prethodnoj epizodi postalo je jasno da Boranova prošlost i njegovi dugovi nisu završena priča. Naprotiv, upravo ta prošlost sada ulazi u sadašnjost i prijeti da uništi sve što je ostalo. Boran se našao u situaciji iz koje više ne može lako izaći. Dugo je bježao od posljedica, pokušavao sačuvati sebe, tražio oslonac tamo gdje ga nije bilo. Ali sada se sve vraća. Dugovi, prijetnje, Fejazove igre, Bugari, Alija, Džihan, sve se skupilo oko njega. I sada Boran više nije samo problem iz prošlosti Alije i Džihana. On postaje čvor oko kojeg se vežu mnoge opasnosti. Džihanov potez u ovoj epizodi bit će toliko značajan da neće promijeniti samo sudbinu njegovih neprijatelja, nego i Boranovu sudbinu. To je veoma važna rečenica. Ona nam govori da Džihan neće samo krenuti na Fejaza. On će napraviti potez koji će natjerati Borana da konačno izabere stranu, da presjeće vezu, da se suoči s onim od čega godinama bježi. Ali cijena tog poteza je velika. Džihan od Borana zahtjeva da prekine najjaču vezu koju je ikada dijelio. Ovo je možda jedan od najvažnijih trenutaka za Boranov lik, jer Boran se do sada često držao prošlosti. Držao se onoga što je imao s Alijom, onoga što misli da mu pripada, onoga što više ne postoji na isti način. Njegova sjena stalno je stajala između Alije i Džihana. A sada dolazimo do pitanja. Da li je konačno vrijeme da Boran tu sjenu sam povuče? Alija i Džihan su prošle kroz previše bola. Njihova ljubav nije nastala lako. Nije bila jednostavna, nije bila mirna i nije bila bez posljedica. Oko njih su stalno bile porodica, dužnost, prošlost, Boranova sudbina, Deniz, neprijatelji, dugovi i tajne. Nikada nisu imali samo sebe. Ali 62. epizoda najavljuje da Alija i Džihan prvi put dolaze do tačke u kojoj zaista mogu pobjeći iz Boranove sjene. To je ogroman emotivni korak, jer Boranova sjena nije samo prisustvo jednog čovjeka. To je sve ono što je Aliju godinama vezalo za bol. To je prošlost iz Kanade. To je brak koji je ostavio rane. To je krivnja, obaveza, sjećanje, porodica. Denizova veza s ocem i stalno pitanje da li Alija ima pravo potpuno pripadati Džihanu. Sada, nakon svega, serija nas vodi prema trenutku u kojem se odgovor mijenja. Alija više nije žena zarobljena između prošlosti i sadašnjosti. Ona je žena koja je preživjela strah, otmicu, rijeku, konak, izdaju i porodicu koja ju je često gledala kroz tuđe ime. A Džihan više nije samo čovjek koji je štiti. On postaje čovjek koji joj jasno pokazuje da njegovo srce pripada njoj. U najavi 62. epizode posebno odjekuje Džihanovo obećanje Ali. On joj govori da mu se ništa neće desiti, da će se vratiti živ i da će, kada se vrati, napraviti vjenčanje na trgu Albora sela. Ta rečenica nije obična romantična najava. To je obećanje pred opasnost. To je Džihan koji zna da ide u rat, ali Ali ostavlja nadu. Ne govori joj samo vratit ću se. On joj govori kada se vratim, naš život počinje. I zato ova epizoda može biti velika prekretnica za njihovu ljubav. Do sada su Alija i Džihan stalno morali dokazivati osjećaje kroz bol, kroz spašavanja, kroz žrtve, kroz tišinu, kroz poglede, kroz nemoguće situacije. Ali sada Džihan pravi korak koji Ali daje osjećaj da njeno srce konačno ima sigurno mjesto. Nakon toliko ratova, možda prvi put Alija može osjetiti da nije samo neko koga Džihan spašava, nego žena koju Džihan bira. I upravo tu leži emocionalna snaga 62. epizode. S jedne strane imamo osvetu, Bugare, Feđaza, Boranovu sudbinu, sadakatine opasne poteze i sukob Kaje i Zerin. A s druge strane imamo Aliju i Džihana koji usred svega toga pokušavaju pronaći mir. Ali daleki grad ne bi bio daleki grad kada bi taj mir došao lako. Jer dok Džihan obećava vjenčanje, rat tek počinje. Dok Alija pokušava vjerovati da će se vratiti, Fejaz još uvijek nije slomljen. Dok Boran možda prvi put mora presjeći najjaču vezu, Bugari postaju nova prijetnja. Dok Sadakat otvara vrata jedne tajne,
niko ne zna šta se nalazi iza njih. I zato 62. epizoda ne djeluje kao običan nastavak. Ona djeluje kao epizoda u kojoj se postavljaju temelji za veliki rasplet. Fejaz je otvorio rat. Džihan odgovara planom. Boran je bježao od prošlosti. Sada ga prošlost sustiže. Sadakat je osjećala tajnu. Sada joj se približava. Merijem je šutjela godinama. Sada mora govoriti. Kaja je držao ljutnju u sebi. Sada je gubi iz ruku. Alija i Džihan su živjeli pod cijenom drugih. Sada prvi put vide izlaz. I zato će 62. epizoda biti posebno važna za sve fanove koji čekaju trenutak kada će Alija i Džihan konačno biti slobodni da vole jedno drugo bez Boranove sjene nad njima. Naravno, veliko pitanje ostaje šta će se desiti s Pakize nakon napada u Konaku. Zvanična najava i sažetak ne otkrivaju njenu konačnu sudbinu, ali jasno je da je tragedija iz 61. epizode pokrenula krvni obračun između Džihana i Feđaza. Pakize i Kadir su u svom najsretnijem trenutku doživjeli udarac koji je sve promijenio. I upravo zbog toga Džihanov odgovor više nije samo ličan. To je odgovor cijele porodice. Ako Feđaz misli da je uspio uplašiti Albore, možda će u 62. epizodi shvatiti da je napravio najveću grešku. Jer nije samo napao Konak. Napao je ono što Džihan smatra svetim. A kada Džihan Albora brani ono što voli, onda ne ostavlja posao napola. Na kraju, 62. epizoda najavljuje 3 velika pravca. Prvi je osveta. Džihan protiv Fejaza. Ali ne osvetom iz bijesa, nego planom iz razuma. Drugi je istina. Sadakat i Merijem ulaze u priču koja može promijeniti budućnost porodice. Treći je ljubav. Alija i Džihan konačno dolaze do trenutka u kojem mogu početi izlaziti iz Boranove sjene. I baš zato ova epizoda može biti jedna od najvažnijih u nastavku sezone. Jer ovdje se više ne radi samo o tome ko će pobijediti u jednom sukobu. Radi se o tome ko će izaći iz prošlosti, ko će ostati zarobljen u njoj, a ko će napokon imati hrabrosti da izabere budućnost. Dragi moji, napišite mi u komentarima šta vi očekujete od 62. epizode. Da li mislite da će Džihan uspjeti potpuno slomiti Feđaza? Da li će Boran konačno prihvatiti da Alija više ne pripada njegovoj prošlosti? I najvažnije, da li je ovo epizoda u kojoj Alija i Džihan konačno počinju svoj pravi put, bez sjene koja ih je toliko dugo pratila? Hvala vam što ste bili uz kanal Moje turske serije. Ako volite Daleki grad, ostavite like, zapratite kanal i uključite zvonce, jer nas poslije ove epizode sigurno čekaju velike analize, teorije i emotivni raspleti. Vidimo se u sljedećem videu.